Prošli smo zoološki vrt i staza je prekrasna, ćemo malo uzbrdo, ubrza tempo. Ajde. Je, ovdje je stvarno prekrasno. Ajmo. Treba malo uzbrdo, znaš da se malo digne puls. Idemo. Raznolikosti staze. Ajmo. Inače ste dobro, jel? Jesmo, meni ti ovo čak nije toliko naporno, pošto inače boksam i bavim se plesom, pa mislim da svatko od nas može pronaći neku aktivnost u kojoj uživa, što je super za početak. Čekaj, boks i ples, čovječe, da mi je za plesat s tobom već. Ali dobro, često je kombinacija boksa i neke tako umjetnosti kao ples, balet. Je, može. A reci mi ti preko ljeta, Gorane, koliko si ti bio aktivan, odnosno zapravo neaktivan, obzirom da si natukao, sam si rekao, par kilica. Da, mislim, s obzirom da si sada rekao, mogu napokon prestati vlačiti trbuh, što mi se sviđa. Što je najgore, čak sam i bio aktivan i trenirao sam, veslao sam svako jutro, to mi je predivno. Znači, probudim se, odem malo na dasku, odveslam i to mi je neka savršena ljetna aktivnost. Ti si morsko dite. Ali... Dajmo sporije, uspuhat će nam se Goran, čekaj. Stvarno nije sve u treningu, nego nešto i u prehrani. Prehrani je 80%, kako je, evo. Gorane, kako izgleda tvoj radni dan? Pa zapravo poprilično je dinamičan i ono što mi je važno, niti jedan dan mi nije isti. Nekad može trajati duže 12-14 sati, nekad dosta kraće. Ali ono gdje sam ja vidio problem je zapravo kada moram duže sjediti. I čim malo duže sjedim, već lagano osjetim bol u donjem dijelu leđa. Ja isto imam problema s kičmom i ne mogu niti dugo sjediti, niti dugo stajati. Ne, viš, ja nemam problema s kičmom jer ja svaki dan malo nešto napravim za nju, ali znam nekoga ko nam može reći riječ dvije o prevenciji negativnih učinaka dugotrajnog sjedenja, pa ćemo posjetiti jednog fizioterapeuta. Može. Ajmo vidjeti. Ajde. Evo, nalazimo se u rehabilitacijskom centru Fizio Plus. S nama je Tomislav Zalović, manualni terapeut. Tomislave, reci mi koje su negativne posljedice ili dugotrajne posljedice sjedenja na kralježnicu, odnosno na opće zdravlje? Pa ovako, ajmo reći, ljudsko tijelo baš nije naviknuto da bude u konstantnom sjedenju. Ono što se dešava s našim tijelom kad dugo sjedimo i ako nepravilno sjedimo, može dolaziti do smanjenja mobilnosti u nekim zglobovima i skraćenja nekih mišića. Dolazi do skraćenja prsnih mišića, jednostavno dolazi do zatvaranja u gornjem dijelu tijela, dolazi do smanjenja mobilnosti u prsnom dijelu kralježnice i tu može doći do većeg opterećenja na vrat. Znači, može biti veća tenzija, imate osjećaj kao da su vam stavljene nekakve utege, može se javljati glavobolja. Što čovjek može napraviti za vrijeme radnog vremena, a da donekle ili u potpunosti prevenira te negativne učinke dugotrajnog sjedenja, bar na radnom mjestu? Da se češće ustane. Da jednostavno razbije taj neki svoj trenutni položaj. Jer sa samim ustajanjem daće nekakav drugi input mišićima. Da se razbije nekakva ta trenutna pozicija zbog koje se skraćuje. Jer ljudi znaju nekad ući u posao i kako ulaze u posao, tako se sve više i više zatvaraju u sebe. Što se može napraviti generalno sa nekim zdravim stilom života, van radnog mjesta, a što će podržati i opće zdravlje, odnosno konkretno zdravlje kralježnice? Svakako preporučujemo da se bave nekakvim aktivnostima. To može biti šta god ih u tom trenutku veseli. Što može biti joga, to može biti pilates, teretana, bilo kakvi sportovi gdje će malo probuditi mišiće. To osim samih vježbi, da li postoji još neke aktivnosti ili ono što možemo napraviti da može... Bitna je hidratacija. Bitno je da se dobro hidriraju, da ne zaborave piti vodu. Bitan je i san. Puno ljudi to zaboravlja zbog ubrzanog stila života, zbog svih obaveza koje imamo. Evo, čuli smo, dakle, redovna tjelesna aktivnost, kvalitetan san, dovoljne tekućine, promjena položaja za vrijeme radnog vremena, sve su to aktivnosti, stvari bitne za zdravlje kralježnice. I zapamtite, najbolja vježba za kralježnicu je pravilno držanje.